A sada u studiju pozdravljam Tadu Jurića, autora knjige Iseljavanje Hrvata u Njemačku, gubimo li Hrvatsku. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, zahvaljujem se na poziv. Evo, vidjeli smo sada javljanje kolegice Aide, migracije se nastavljaju, migrantska kriza se nastavlja. Vi to nekako sve povezujete i sa donekle ovim iseljavanjem Hrvata. Dakle, nisam ja prvi koji je na to počeo ukazivati. Kolega Stjepan Šterc o tome govori već nekih 10 godina. Dakle, u pozadini je jedna teorija koja govori zapravo da se, znači, velike migracije kakve se događaju u hrvatskom narodu, ali i na sjeveru Afrike, u dijelu Azije, ne događaju slučajno, nego da su one pokrenute. S jedne strane imamo, znači, taj osjećaj iseljenika da je to njihova vlastita odluka da odsele, a dok teorija kaže zapravo da je to socijalno proizvedeno. S druge strane imamo nekih 6 milijuna ljudi koji su pokrenuti iz Azije i Afrike prema Europi i oni zapravo nemaju kako nego preko Grčke, Italije ili Španjolske, a preko Grčke onda dolaze jeli, i u Hrvatsku. Tako da ove slike koje gledamo su vjerojatno slike koje ćemo još dugo godina gledati pred našim vratima, jer se čini da je Europska unija nas predvidjela kao neku vrstu vojne krajine. Evo, da ne ispadne sad tako dramatično, prije smo bili vojna krajina. Sada kakva ćemo biti ne znam, ali sigurno da ovo pražnjenje Slavonije i pritisak, taj veliki pritisak, čak 6 milijuna ljudi je pokrenuto, bi se moglo dovesti u vezu. Znači, mi to iznosimo na promišljanje. Pa dobro, to je sad već, mislim, kada govorimo o tome gubimo li Hrvatsku i vidimo sve ove ljude na granicama, zašto ne bi jednostavno to iseljavanje nekako počeli gledati i sa pozitivnije strane, odnosno ovo useljavanje gledati na način ne gubimo li Hrvatsku, nego možda ćemo dobiti novu, multikulturalnu Hrvatsku? A gledajte, znači, sud Europske unije prošle godine presudio da svaki izbjeglica, znači, koji kroči na tlo Hrvatske, mora dobiti azil u Hrvatskoj. Znači, on više neće moći otići u Njemačku. To je jedna od stvari o kojima se ne priča, ta presuda se naziva Dublin 3. Svatko može proučiti na internetu o čemu je tu riječ. Ako se prijavi za azil u Hrvatskoj? Nema izbora, ne može se nigdje drugdje prijaviti. Znači, presuda kaže da prva članica koja je, znači, na periferiji mora preuzeti osobu. A znači, ta zamjena stanovništva je najgore što se može dogoditi Hrvatskoj i hrvatskom narodu, budući da osoba iz Afrike ili Azije, njegova integracija u jedno europsko društvo košta 3 puta više nego što on može pridonijeti tom društvu. To su Nijemci već izračunali i siguran sam da oni znaju što rade. Oprostite, ali otkuda ti podaci? Od Bertelsmann Stiftung 2015. isto na internetu dostupno. Na temelju čega? Na osnovu istraživanja znanstvenika. Da, govorim sada, recimo, imamo već nedostatak radne snage u Hrvatskoj koje se broji u desecima tisuća, kažu turistički djelatnici da im fali radnika. Imamo već u brodogradilištima i su stigli neki radnici iz Indije koji su dobro primljeni. I zašto bi bilo toliko negativno i gledati taj dolazak, taj trend useljavanja u Hrvatsku koji nam možebitno slijedi kao nešto negativno? Zato što je trošak integracije znatno veći od koristi koje ta osoba donosi društvu. Vrlo jednostavno. Da, ali sad ste rekli gubimo li Hrvatsku? Da. Pa upravo bi je tako i izgubili. Ukoliko primimo milijune, znači, osoba druge kulture, civilizacije, vjere, normi ponašanja i tako dalje. Da, ali time ćemo dobiti društvo samo malo bogatije sa drugim kulturama. Gledajte, nije ovo pledoaje da Hrvatska bude homogeno društvo Hrvata. Nismo, niko ne priča o tome. Nismo mi protiv drugih civilizacija. Znači, radi se o tome da mi u svakom slučaju nećemo imati izbora, nego ćemo morati nekog uvesti. Ali budimo pametni pa uvedimo ljude koji su nam bliži kulturološki. Mi nećemo biti zanimljivi ni Makedoncima, ni Srbima, jer i oni će nas zaobići. Ali
Ukrajinci se nameću kao rješenje i naravno naše hrvatsko iseljeništvo. Znači, mi vidimo rješenje u hrvatskom iseljeništvu. Znači, međutim, puno se mora promijeniti. Ukrajinci se nameću kao rješenje, nisam shvatio. Samo, mislite kao, poželjnije bi bilo da dođu ljudi iz Ukrajine živjeti u Hrvatsku? Manje je trošak integracije osobe, znači, koja je iz Europe, nego osobe koja je iz Afrike. To je neupitno. Da, ali zašto? Nije mi sam to zbog religije. Gledajte, radi čitavog niza, nije tu samo religija. Znači, njemački podaci nam pokazuju da čitav niz izbjeglica koji su došli, znači ovih milijuna, negdje 250 tisuća je prekinulo tečaje, integracijske tečajeve, bez obzira što oni jako puno koštaju. Pa da, ali imamo i tisuće pozitivnih primjera i unutar njemačkog društva, unutar francuskog društva, o tome koliko su izbjeglice doprinjele i samoj radnoj snazi i općenito kulturi u društvu. Pa pogledajte, gledajte, navodite previše na tu stranu. Niko nije protiv multikulturalnosti, međutim, jeste vi vidjeli, znači, pobune u Parizu? Da li ste vidjeli kako izgledaju... Pa vidio sam i ko nam je zabio gol u finalu svjetskog prvenstva. Jeste vidjeli kako izgledaju multikulturalna društva? Zašto je Britanija izlazi iz Europe? Upravo da im ne bi dolazile izbjeglice. Nemojmo biti naivni. Dobro, posvetimo se malo samoj knjizi. Kada navodite iseljavanje Hrvata u Njemačku, mi imamo tu neke brojke da se radi o općenitom iseljavanju iz Hrvatske, dakle 20.000 2014. 29.000 2015. 36.000 2016. i 47.000 2017. Ovo su službeni podaci Zavoda za statistiku, s time da i oni se donekle ograđuju toga, kažu to su samo oni koji su se službeno odjavili. Vi imate brojke koje su veće od ovoga? Mi imamo brojke kojima raspolaže njemački, dakle, Savezni ured za statistike, koji isto dostupa na internetu, ništa posebno doći do njega. Znači, on pokazuje da je iznad 50 tisuća zadnje tri godine useljenika samo iz Hrvatske. Ok, koji su glavni razlozi koji navode kao za odlazak iz Hrvatske? Oni ne navode ništa, mi navodimo na osnovu naše studije. Koji su to razlozi? Naši, znači, ispitanici, dakle, iseljeni Hrvati od ulaska Hrvatske u EU, govore da su to pretežito sociopolitički razlozi, dakle, ta frustracija da sve ide preko političkih veza, naprosto ne postoji impuls u društvu da će se stvari promijeniti, nekakva, dakle, ozbiljna promjena ili nada se ne pokazuje. Znači, ljudima je dosta da vuku za rukav za svaku situaciju u životu koju moraju riješiti, od upisa na vrtić do upisa na fakultet i tako dalje i tako dalje. Znači, jedno veliko nezadovoljstvo vlastitom državom, ali ne zemljom. Zemlju oni vole, oni su, dakle, domoljubi i dalje, međutim, strukture koje vode, evo, državu već 20 i nešto godina se pokazuju kao elite koje nisu domoljubne, čak su protunarodne. I naravno, mi se isto pitamo, znači, dovodimo u vezu naprosto da li te elite rade u korist Brisela, znači tih nekakvih koncepta, znači, na razini Europske unije, a ne paze na domoljubne vrijednosti. Jer mi vidimo da sloboda kretanja radnika, mi smo postavili pitanje Europskoj komisiji. Pitali smo kako možemo mi se oduprijeti atraktivnosti Njemačke. Oni su samo odgovorili da je sloboda kretanja radnika iznad svih, znači, vrijednosti. Mislim, mi imamo crno na bijelo taj odgovor. I da se, znači, da je to ključna vrijednost Europske unije. Po nama to nije. Zar nije? Nama nije, ne. Očuvanje naroda i nacije je također jedna od bitnih vrijednosti, jer vi ste dobro došli u Njemačku i bilo koju drugu zemlju dok se ne dogodi nekakav ozbiljan potres. Kad se dogodi potres, da li je to društveni i tako dalje, on će vas vrlo brzo podsjetiti da vi niste Njemac. Pa dobro, važnije je dobrobit nacije od dobrobit pojedinca. Dakle, to je moralno pitanje. Nitko od nas ne proziva ljude koji su odselili. Mi prozivamo elite i upravljanje, način upravljanja ovom državom. A ljudi koji su otišli bi se mogli i vratiti ukoliko vide nekakav zaista veliki pomak u ovome društvu. Ok, samo da završimo za kraj. Ta sloboda kretanja radne snage, vi ste općenito protiv toga? Ko bi bio protiv toga? Ali uzmite kome ide to u korist. Ide Njemačkoj u korist i zemljama Beneluksa. Čak i članice tipa Španjolske, Grčke, koje su bile snažne i ozbiljne, znači, članice Europske unije, su pokleknule pred naprosto tim
tokovima koji su tako posloženi da idu u korist samo Njemačkoj i zemljama Beneluksa. Hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vama.